SDP-a donijelo je odluku da se 7 naših kolegica i kolega isključi iz SDP-a. Davor Bernardić, Katica Glamuzina, Vesna Nađ, Davorko Vidović, Franko Vidović, Romana Nikolić i Renata Sabljar Dračevac od večeras nisu članice i članovi SDP-a. Razlozi za to su jasni. Kolegice i kolege nisu htjele poštovati odluke tijela stranke, ali ne samo to. Svojim brojnim javnim istupima, svojim izjavama nanijeli su ogromnu štetu SDP-u. I ta je priča večeras došla kraju. Predsjedništvo stranke donijelo je odluku o upozorenju za preostalih 7 članova koji su opstruirali provođenje odluka glavnog odbora. Donijelo je odluku o tome da se sadašnji klub zastupnika SDP-a u Hrvatskom saboru rasformira, te će se sutra osnovati novi klub zastupnika SDP-a kojeg će osnovati zastupnice i zastupnici u Hrvatskom saboru koji nakon večerašnje sjednice predsjedništva ostaju u stranci. Onda je jasno da je Hrvatskoj prijeko potrebna jaka stranka koja će zastupati progresivne stavove koji mogu i moraju čuvati integritet i lice ove zemlje. SDP kao stranka nema sukoba. Sukob je postojao samo kod pojedinaca koji nisu htjeli prihvatiti da budu dio tima, već su inzistirali na zaštiti svojih privatnih interesa. Ta je priča večeras završena. Hvala vam i izvolite ako imate pitanje. Odluka glavnog odbora i većina kojom je odluka glavnog odbora u subotu donijeta pokazuje koji je stav SDP-a o tome kako se strankom treba upravljati. Kao što sam rekao, odluka glavnog odbora SDP-a u kojoj su i članice i članovi SDP-a Primorsko-goranske županije je bila jasna i donijeta je ogromnom većinom koja pokazuje da je stranka oko ovoga uvelike jedinstvena. Odluka predsjedništva koja se odnosi na klub zastupnika stupa na snagu odmah. Odluka koja se odnosi o formiranju novog kluba zastupnika mora proći sjednicu tog kluba zastupnika kojeg čine članice i članovi SDP-a, a što se tiče odluka o isključenju po našem statutu, ona će ići na prvu sljedeću redovnu sjednicu glavnog odbora i prije nego što me pitate, ne mogu vam u ovom trenutku reći kada će biti ta sjednica.